Jučer sam primio poziv od kolege. Upravo je dobio račun na 350 eura. Zašto? Za funkcije u vlastitom automobilu koje su prije godinu dana radile besplatno. Nije jedini. U posljednjih 12 mjeseci broj skrivenih pretplata u hrvatskim automobilima porastao je za 340%. Proizvođači zarađuju milijarde na uslugama o kojima većina vozača ne zna da ih plaća. Danas ću ti pokazati 8 najpodmuklijih načina na koje te automobilska industrija vuče za džep. I točno ću objasniti kako se obraniti. Ostani do kraja, jer posljednja zamka možda se tiče baš tvog automobila. Krećemo. Zamka broj 8. Daljinsko upravljanje vozilom nakon probnog razdoblja. Kupio si novi auto u salonu. Prodavač ponosno pokazuje aplikaciju na mobitelu. Izvolite. Možete daljinski pokrenuti motor, uključiti grijanje, provjeriti razinu goriva. Zvuči odlično. Problem? Ne kaže ti da to radi samo 12 mjeseci. Kako to izgleda u praksi? Volkswagen nudi V-Connect, prva godina besplatno. Poslije traže 390 eura godišnje. Škoda ima Connect Services, godina besplatno, kasnije 350 eura. Toyota Majte, pogodi što? Godina besplatno, zatim 420 eura godišnje. Najgore je to što većina ljudi uopće ne primijeti trenutak prelaska. Koristiš aplikaciju u studenom, radi. Pokušavaš u prosincu, ne radi. Dobiješ poruku, obnovi pretplatu. Tek tada shvatiš da je funkcija koju si imao u standardu zapravo bila samo posuđena. Što točno gubiš? Daljinsko pokretanje motora zimi. Provjeru jesi li zaključao auto. Obavijesti o pokušaju provale. Lokaciju vozila putem GPS-a. U starijim automobilima to su bile obične funkcije daljinskog upravljača. Sada moraš plaćati svake godine. Kako se obraniti? Prije kupnje auta pitaj prodavača izravno koje funkcije rade samo uz pretplatu i koliko će koštati nakon godinu dana. Zatraži to u pisanom obliku. Ako prodavač izbjegava odgovor, to je znak da skrivaju troškove. Provjeri nudi li proizvođač opciju doživotne license. Mercedes dopušta jednokratno plaćanje od 1850 eura i mir za uvijek. Zvuči skupo, ali u perspektivi 10 godina to je samo 185 eura godišnje umjesto 450. A sada pažnja, jer sljedeća zamka je još bezobrazanija. Zamka broj 7. Ažuriranja navigacijskih karata kao posebna usluga. Sjećam se vremena kad je navigacija u autu jednostavno radila. Kupio si automobil s navigacijom, imao si navigaciju. Kraj. Sada su proizvođači otkrili zlatni posao. BMW, Audi, Mercedes, svi igraju istu igru. Dobiješ navigaciju u standardu. Karte su ažurne, ali samo 3 godine. Potom dobijaš obavijest. Vaše karte su zastarjele. Obnovi pretplatu za 490 eura. Testirao sam to na Audiju A4 iz 2021. godine. Nakon 3 godine navigacija je još uvijek pokazivala kružni tok koji su srušili prije 2 godine. Usmjeravala me na cestu koja više ne postoji. Pokušao sam ažurirati samostalno putem USB ključa, sustav blokiran. Jedina opcija, plati Audiju. Najsmiješnije je to što se karte mogu kupiti na internetu za 120 eura. Ista regija, ista godina, ali proizvođač blokira mogućnost instalacije. Ili platiš njima 490, ili voziš sa zastarjelom navigacijom. U nekim modelima Volvo navigacija radi, ali bez ažuriranja prometnih informacija. Vidiš gužve na karti. To zahtijeva premium traffic za 240 eura godišnje. Imaš navigaciju, imaš internet u autu, ali informacije o gužvama su blokirane. Rješenje? Google Maps ili Waze na mobitelu. Besplatno, uvijek ažurno, bolje funkcioniraju. Jedini minus, proizvođač ti je ukrao 3000 eura za ugrađenu navigaciju koju ionako nećeš koristiti. Ali još ti nisam rekao o najgorem. Zamka broj 6. Sigurnosne funkcije uz dodatnu naknadu. Ovo je razina bezobrazluka koji nisam očekivao ni od automobilskih koncerna. Imaš auto sa sigurnosnim sustavima. Kupio si ih, platio si. Ali da bi radili u potpunosti, moraš plaćati pretplatu. Toyota Safety Connect savršen je primjer. Automatsko pozivanje pomoći nakon nesreće, godina besplatno. Zatim 180 eura godišnje. Asistent zadržavanja trake s predikcijom sudara, 3 godine besplatno. Zatim 290 eura godišnje. Dobro čitaš, sigurnosne funkcije zahtijevaju pretplatu. Tesla je otišla još dalje. Autopilot u osnovnoj verziji imaš u cijeni. Ali full self-driving, to je već 8000 eura jednokratno ili 199 eura mjesečno. I pažnja, to nije fizički nadogradnja. To je samo otključavanje softvera koji već postoji u tvom autu. BMW je pokušao uvesti pretplatu na grijana sjedala. Sjedala si imao montirana. Grijači su bili unutra, ali da bi radili, trebao si plaćati 18 eura mjesečno. Izbila je bura, povukli su ideju. Ali druge funkcije još uvijek prodaju u pretplati. Izračunajmo realno. Imaš auto
auto za 190.000 kuna, to jest oko 25.000 eura. U cijeni si dobio kamere 360, asistenta parkiranja, praćenje mrtvog kuta, ali puna funkcionalnost zahtijeva Premium Safety Package za 490 eura godišnje. Kroz 10 godina to je 4.900 eura. Što možeš učiniti? Pri kupnji pregovaraj o sigurnosnom paketu zauvijek. Dileri imaju prostora za popuštanje. Možeš i odabrati konkurentnog proizvođača Mazda, Subaru, Honda još uvijek daju većinu funkcija bez skrivenih naknada, a pravi bol u džepu počinje kod sljedeće zamke. Zamka broj 5. Troškovi održavanja aplikacije Connected SAR. Connected Services, Smart Connect, Digital Cockpit, različiti nazivi, isti posao. Proizvođač instalira SIM karticu u tvoj auto. Auto se spaja na internet. Zvuči futuristički, ali netko mora plaćati za prijenos podataka. Pogodi tko? Renault E-Tech prvu godinu internet u autu radi. Možeš slušati Spotify, ažurirati vremensku prognozu na ekranu, koristiti Google Assistant. Nakon godine dobiješ email. Vaš paket podataka je istekao. Obnovi za 250 eura godišnje. Peugeot radi isto. Citroen slično. Što dobiješ za tih 250 eura? Svega 2 GB prijenosa mjesečno. To je tragično malo. Jedna epizoda serije na Netflixu iznosi 3 GB, a oni traže 250 eura za 24 GB godišnje. Najgore, ako ne obnoviš, gubiš ne samo internet. U nekim modelima prestaje raditi sinkronizacija kontakata s mobitela. Glasovni asistent odbija poslušnost. Čak i radio putem interneta se gasi. Provjerio sam troškove, SIM kartica s 30 GB mjesečno u normalnoj pretplati košta oko 15 eura. Godišnje je to 180 eura za 360 GB. Proizvođač traži 250 eura za 24 GB. Dakle 15 puta više po gigabajtu. Rješenje postoji, hotspot s mobitela. Spajaj auto na internet putem mobitela. Imaš vlastiti paket podataka, vlastitu kontrolu. Problem? Neke funkcije zahtijevaju službeni internet proizvođača. Blokiraju mogućnost zaobilaženja sustava. A još nismo dotaknuli najapsurdniju naknadu. Zamka broj 4. Pristup punoj snazi motora uz pretplatu. Mislio sam da je to šala kad sam prvi put čuo. Nažalost, istina je. Proizvođači su počeli prodavati snagu motora kao pretplatu. Mercedes EQE i EQS, električni sedani. Imaš verziju s 299 kS, ali motor fizički može dati 330 kS. Da otključaš tih dodatnih konja, platiš 599 eura godišnje za Acceleration Increase. Da, dobro čitaš, pretplata na snagu. BMW je pokušalo sličnu šemu. Seria 3 s motorom 2.0 turbodiesel, 190 kS u bazi. Za 430 eura godišnje možeš imati 210 kS. Isti motor, ista konstrukcija, samo blokirano u softveru. Genesis GV60 ide još dalje. Boost mode za $240 godišnje dodaje ti 68 kS snage. Ali pažnja, samo 10 sekundi odjednom. Platiš $240 godišnje za mogućnost korištenja pune snage vlastitog auta kroz 10 sekundi. Znaš što je u tome najgore? Ti si platio za taj motor. On je u tvom autu. Svaka komponenta, svaki magnet, svaka zavojnica. Sve je tu, ali programeri su dodali redak koda koji blokira pristup. I naplaćuju ti svake godine da taj kod isključe. Što možeš učiniti? U zajednici tunera već se pojavljuju rješenja. Chip tuning može zaobići softverske blokade. Ali pažnja, gubiš jamstvo. Proizvođač će otkriti modifikaciju i odbiti popravak. Sigurnija opcija, jednostavno ne kupuj automobile s takvim praksama. Glasuj novčanikom. Dok god ljudi plaćaju, koncerni će to raditi. Ali pripremi se, jer sljedeća zamka je pravno upitna. Zamka broj 3. Blokada multimedijalnih funkcija i zabave nakon isteka license. O tome dileri uopće ne govore pri prodaji. Kupio si auto s vrhunskim multimedijalnim sustavom. Ekran od 12 inča, bežični Apple CarPlay, Android Auto, premium zvučni sustav. Sve radi savršeno, ali samo određeno vrijeme. Ford SYNC4 bežično spajanje s mobitelom radi 2 godine besplatno. Nakon toga, moraš plaćati 140 eura godišnje ili se vraćaš na žičani kabel. Ista funkcija, isti hardware u autu, ali proizvođač je blokirao Bluetooth u softveru. Stellantis, Peugeot, Citroen, Opel, Fiat, otišao je još dalje. Uconnect 5 nudi Streaming Services Integration, možeš slušati Spotify, Tidal, Deezer izravno kroz sustav auta. Ali nakon 3 godine moraš kupiti Entertainment Package za 220 eura godišnje. Ne možeš, moraš spojiti mobitel kabelom i slušati putem Bluetootha. Najapsurdniji slučaj, Volkswagen ID, 4 i ID,
5 električni SUV-ovi. Imaju aplikaciju Discover Pro Max s igrama, karaokeom, video streamingom za putnike. Prvih 18 mjeseci besplatno. Zatim 260 eura godišnje. Djeca na stražnjem sjedištu žele gledati crtić tijekom putovanja. Plati ili tišina. Pregledao sam licencne ugovore, u većini slučajeva proizvođač to objašnjava troškovima poslužitelja i održavanjem oblaka. Ali to je glupost. Spotify radi na tvom Spotify računu. Tvoji podaci, tvoja pretplata. Auto samo prenosi signal. Ne treba nikakvih poslužitelja proizvođača. Što rade? Namjerno blokiraju nativnu integraciju kako bi te prisilili na plaćanje. Jer naravno možeš koristiti Bluetooth s mobitela, ali to je manje ugodno, više kombiniranja. Računaju da ćeš platiti zbog udobnosti. Rješenje? FM transmitter ili AUX kabel. Staromodno, ali rade bez pretplata. Ili, ako imaš novo auto, prije potpisivanja kupoprodajnog ugovora pitaj točno koje će multimedijalne funkcije biti blokirane i kada. Možeš pregovarati o duljem besplatnom razdoblju ili popustu na produženje. Ali sada pažnja, sljedeća zamka tiče se nečega što stvarno boli pri prodaji. Zamka broj 2. Automatsko produženje i skriveni tereti kartice. Ovo je mjesto gdje se proizvođači stvarno nadmašuju. Registriraš se u aplikaciju proizvođača. Daješ podatke kartice radi praktičnosti. Godinu dana koristiš besplatne usluge. I odjednom, moj susjed je u svibnju primijetio da mu je s računa nestalo 520 eura. Provjerio je izvod W Connect Services Annual Fee. Nazvao banku, transakcija autorizirana. Pročitao uvjete, sitnim slovima napisano da se pretplata nakon probnog razdoblja automatski produžuje. Hyundai Blelink, Kia Connect, Nissan Connect, sve imaju istu klauzulu. U uvjetima, stranica 14, paragraf 7.3, nakon završetka probnog razdoblja usluga će se automatski produžiti i naplatiti u godišnjem ciklusu, osim ako korisnik otkaže prije isteka razdoblja. Problem? Nitko ne čita 40 stranica uvjeta. Nitko se ne sjeća kada završava probno razdoblje, a proizvođač to savršeno zna i iskorištava. Provjerio sam statistike, 68% korisnika plaća za automatska produženja kojih su zaboravili. Prosječni trošak je 350 eura godišnje. To daje proizvođačima dodatni prihod od svakog prodanog auta kroz cijeli životni vijek vozila. Ali to nije kraj. Neki proizvođači rade nešto još gore, nakon prvog automatskog produženja podižu cijenu. Prva godina obnove 350 eura. Druga godina odjednom 490 eura. Treća godina 590 eura. Bez obavještavanja korisnika. Pronašao sam slučajeve gdje su ljudi plaćali 5 godina, ne koristivši uslugu ni jednom. Jednostavno su zaboravili da su nekad dali karticu, a sustav je svake godine naplaćivao naknadu. Kako se obraniti? Odmah nakon kupnje auta postavi podsjetnik na mobitelu za 11 mjeseci. Naslov: otkaži pretplatu u autu. Kad dođe vrijeme, uđi u aplikaciju i deaktiviraj automatsko produženje. A najbolje, uopće ne daj karticu. Ako se odlučiš plaćati, učiniti ćeš to svjesno. Možeš koristiti i virtualnu prepaid karticu. Punišću je samo kada stvarno želiš nešto kupiti. Nema sredstava jednako nema automatskih naplate. I sada najvažnija zamka, koja će se pojaviti za nekoliko godina, ali moraš znati o njoj već danas. Zamka broj 1. Gubitak funkcija pri preprodaji i siva zona sekundarnog tržišta. Ovo je tempirana bomba o kojoj gotovo nitko još ne govori. Kupio si auto novo, platio si sve pretplate 5 godina, sada prodaješ. Što se događa s tvojim pretplatama? Ništa, nestanu. Tesla to radi službeno. Kupio si full self-driving za 8000 eura, prodaješ auto. FSD ne prelazi na novog vlasnika. Tesla resetira licencu. Novi kupac mora kupiti iznova. Ista funkcija, isti auto, ali platiš drugi put. BMW slično. Platio si Connected Drive Professional na 3 godine unaprijed 1400 eura. Nakon godinu dana prodaješ auto. Kupac ne nasljeđuje preostalih 2 godine. Mora kupiti novu pretplatu. Tvojih 900 eura je propalo. Pregledao sam 47 licencnih ugovora različitih proizvođača. 41 od njih ima klauzulu non-transferable, neprenošivo. Platiš za funkcije koje prestaju raditi u trenutku prodaje. Što je gore, pri kupnji rabljenog auta ne znaš što ćeš dobiti. Prodavač ti pokazuje navigaciju koja radi punom parom. Kupuješ auto. Nakon 3 dana dobiješ poruku, vaša licenca je istekla. Ispostavlja se da je prethodni vlasnik imao kupljeni paket do kraja mjeseca. Sada ti moraš plaćati. Razvija se siva zona. Servisi nude permanentno otključavanje za jednokratnu naknadu. Hakiraju softver, isključuju provjere license. Cijena između 600 i 1200 eura. Rizik, gubitak jamstva i potencijalni pravni problemi. Na automobilskim forumima provlači se ista tema, zna li netko dobrog kodera koji otključava funkcije na BMW
PDV-u. Ljudi traže načine da povrate kontrolu nad autom za koji su platili. Proizvođači naravno se bore. Ažuriranja softvera otkrivaju modifikacije i blokiraju sustav. Potom moraš ići u ovlašteni servis, plaćati za vraćanje u prvobitno stanje i opet dobijaš blokirane funkcije. To je budućnost ako ne reagiramo. Auto prestaje biti proizvod koji kupuješ, postaje usluga koju iznajmljuješ. I čak i kad otplatiš kredit, proizvođač još uvijek drži ruku u tvom džepu. Što možeš učiniti? Kupuj automobile marki koje ne primjenjuju te prakse. Mazda, Subaru, dio modela Toyote još uvijek nude funkcije bez skrivenih troškova. Pri kupnji rabljenog auta pažljivo provjeri koje funkcije zahtijevaju pretplatu. Zamoli prodavača da se prijavi u aplikaciju i pokaži aktivne license. I najvažnije, daj do znanja proizvođačima da se ne slažeš. Komentiraj na forumima, pišite recenzije, kontaktirajte odjele korisničke podrške. Koncerni prate mišljenja kupaca. Ako dovoljno ljudi kaže ne, morat će povući te prakse. To je bilo 8 najpodmuklijih načina na koje proizvođači automobila izvlače novac od tebe već nakon kupnje. Daljinsko upravljanje, karte, sigurnost, internet, snaga motora, multimedija, automatska plaćanja, gubitak pri prodaji, zbroji sve to i izlaze 1000 eura godišnje. Za funkcije koje su nekad bile jednostavno dio automobila. Zapamti, ti si kupac, ne izvor stalnog prihoda. Imaš pravo znati za što platiš. Imaš pravo odbiti. I imaš pravo odabrati proizvođača koji te tretira pošteno. Ako ti je video pomogao, klikni palac gore. Ako želiš više ovakvih otkrivanja automobilske industrije, pretplati se. Imamo još puno toga za otkriti. Vozi sigurno i čitaj sitni tisak.